Sad se most, naša odgovornost, odgovornost Bosne i Hercegovine, dakle od građana Višegrada pa do predsjedništva Bosne i Hercegovine i parlamenta, je odgovornost prema nečemu što predstavlja dobro, blago svijeta. I ona je zapravo regulirana konvencijom o svjetskoj baštini koja ima snagu međunarodnog ugovora. Onog časa kad je Bosna i Hercegovina potpisala konvenciju i pristupila joj, ona se obavezala da je provodi kao međunarodni ugovor kojeg Bosnu i Hercegovinu obavezuje. Dakle, to dobro sad uživa najviši režim zaštite ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u svijetu. Drugo znači da brigu o mostu preuzima i svijet. Svaka vrsta ugroženosti mosta na bilo koji način, neprimjerenom izgradnjom, radom hidroelektrana, djelovanjem iz druge države, djelovanjem iz naše države, će biti registrirana i obustavljena uz pomoć međunarodnih institucija. U tom gradu u kome su, pa i u nedavnoj prošlosti, počinjeni stravični zločini, očekujemo da će taj tračak svjetlosti potaknuti ljude da svoje vrijednosti, unutarnje vrijednosti koje su sadržane u izrazima kao što je graditeljsko i kulturno nasljeđe, potenciraju i da se zapravo nikad više ono zlo koje jeli, u ljudima postoji negdje skriveno ne probudi, nego da zapravo ljepota i vrijednosti zajedno sa vrijednošću nasljeđa koje baštine budu njegovane i uvećane. Turista.